Vidite, sam evo konkretno znam da su vjerojatno financijski uvjeti poslovna tajna. Na koliko je ugovor, neki detalji, tehnički ugovor? Pa 4,5 godine. 4,5 godine je ugovor koji smo potpisali sa Kristijanom. Dobro, dugoročan ugovor, vidjet ćemo. Naravno, koliko će on trajati kod nas i koliko ćemo zajedno surađivati, ali nema, 4,5 godine je potpisan ugovor, ako smo zadovoljni što je to tako sve ispravno. A što se tiče moje defanzive, zasigurno da sam poradio na tome, ali i još ću poraditi da budem još bolje. Kažem, došao sam u klub koji ima ambicije osvajati trofeje, a trofeji se mogu osvajati samo ako smo svi ko jedan, tako da moram se i ja prilagoditi ekipi, kako ja na ekipu, tako ekipa na mene, ali mislim da ćemo to u jako kratkom vremenu uspjeti. Šao upit Osijeka prije godinu i pol dana, nisam razmišljao ni jedne sekunde. Svi su se čudili da sam došao u Osijek, za mene je to bilo jedan normalan slijed, dolazim u svoj klub, u svoj grad gdje sam odrastao, čiji sam navijač. Isticao sam to uvijek, gdje god sam bio u bilo kojem klubu, to će ostati do kraja moga života. Tako da, puno tu faktora je zadovoljeno i za nastavak suradnja, naravno vidjet ćemo ovako. Klubu je tu bude po 8 stranaca. Iako nije lagano dovesti hrvatskog komentaša. Nije lagano dovesti hrvatskog komentaša, jer uvijek u zemlju koju radiš najteže dovesti igrača iz te zemlje, oni su pravili najskuplji. Vidite koliko smo mi igrači dovali i Bartoleca, i Fiolića, i razne igrače, Caktaša, vrlo povoljno, ali hrvatski nogometaši, jer znamo da oni osjećaju tu energiju, osjećaju moju vibraciju i siguran sam da nam ti igrači mogu dati dimenziju više. Jednu preskonferenciju, mislim da bi to bilo onako